Kulturni uskličnik. Hvaljeni Isus i Marija, poštovani slušatelji Radio Marije, dobrodošli u Kulturni uskličnik. Ovo je danas jedno specijalno izdanje, inače naša redovita emisija svakog četvrtog petka u mjesecu od 17 sati. Ciklus je to emisija u kojem govorimo o hrvatskoj kulturi, umjetnosti, povijesti, ugošćujemo pisce, darujemo knjige i evo naši suradnici donose povijesni kalendar i redoviti jezični savjet. Bit će to tako sljedeći mjesec, ali danas, kao što rekao smo, specijalno izdanje. Specijalno izdanje, termin je malo pokmaknut jer evo sutra Radio Marija slavi svoj rođendan, imamo posebno prigodni program, pa ćemo se mi onako logično evo nekako odmaknuti od redovitog formata emisije. Ovako za to imamo nekoliko važnih i posebnih razloga, vjerujem da svi znate. Onaj prvi glavni svakako je sutrašnji dan kada prvi puta i službeno obilježavamo Dan hrvatske glagoljice i glagoljaštva. Potom Međunarodni dan materinjeg jezika započinje upravo i mjesec hrvatskog jezika danas, a ovim povodom organiziraju se i važna događanja o kojima ćemo u emisiji i govoriti, dakle najaviti ih. Ujedno želimo istaknuti važnost pisma, dakle glagoljice, u očuvanju nacionalnog i kulturnog identiteta i posvijestiti zapravo nužnost učenja glagoljice, dati dobre primjere. Želimo biti zapravo promotori glagoljice i zato su naši današnji sugovornici u emisiji oni koji možemo reći zaista jesu primjer promotora glagoljice, uistinu profesionalci, ali itekako i entuzijasti, što ćete vjerujem tijekom emisije i itekako prepoznati, što će nas sve zajedno potaknuti na veće zauzimanje za svoj jezik i njegovo očuvanje, jer to je naše blago. Vjerujem da se slažu s ovim riječima naši današnji gosti. Ovdje u studiju Radio Marije srdečno pozdravljam profesoricu Kristinu Repar. Dobrodošla. Hvala Isus i Marija, hvala na pozivu. Kristina, inače redovito, dakle slušatelji te već znaju, uređuješ našu inforubriku u Kulturnom uskličniku, a ovdje si zapravo na neki način u ime odjela za hrvatsko glagoljaštvo Matice Hrvatske. Tako je, danas samo u jednoj sasvim drugačije ulozi, dakle ulozi gosta i promotora glagoljice, kao što si već rekla. Hvala ti što si došla u studio Radio Marije i s nama je ovdje gospodin Josip Mihaljević. Poštovanje. Dobrodošli. Vi ste zaposleni Instituta za hrvatski jezik i jezikoslovlje, arhivist. Studirali ste na Filozofskom fakultetu informacijske znanosti, sad ste doktorant. Da, studirao sam, to je završio sam nastavnički smjer informatike i arhivistiku. I onda sam nakon toga radio 2 godine u školi kao nastavnik informatike, radio sam u školi za medicinske sestre Vrapče, pa u školi za primalje u Zagrebu. A sada od 9. mjeseca radim u Institutu za hrvatski jezik i jezikoslovlje kod doktorat na projektu Mrežnik. Mrežnik, vjerujem da su slušatelji već čuli, ali ako nisu, svakako ćemo vam reći što je vrlo važan zapravo projekt, jedan od glavnih projekata ili tako Instituta za hrvatski jezik i jezikoslovlje, baš što se tiče ovih informacijskih znanosti i uključivanja njih u sve to skupa. To je dakle mrežni, je li tako, rječnik. Što je tu možda bitno, evo možemo odmah reći, bitno je da to nije zapravo preslika, ako sam dobro upućena, nego nešto potpuno novo. Dakle, da, radi se o takozvanom web-born rječniku, što znači da se radi o rječniku hrvatskog jezika koji je baš rađen i obrađen za mrežu, u smislu da nismo uzeli sada knjigu i napravili digitalnu presliku, nego baš radimo detaljnu obradu natuknica. Ono što je zanimljivo kod tog rječnika je što će imati 3 modula. Imaće osnovni modul, imaće modul za djecu i modul za strance. Znači imat ćete natuknicu obrađenu u 3 modula, 3 različite definicije i različite primjere za uporabu. I budući da se radi o mrežnom rječniku, to znači da će sama obrada biti mnogo detaljnija nego što je to moguće na papiru, recimo. I taj rječnik će recimo uključivati, što je tema mog doktorata, te neke igrificirane sadržaje, to jest neke igre za podučavanje sadržaja tog rječnika, prvenstveno je to namijenjeno za djecu i strance, ali nešto od toga tipa te igre za glagoljicu moće biti, eto,
moće biti uključeno i u opći modul, svako će moći koristiti to. Vrlo nešto je ovako interesantno, nešto što će popularizirati svakako i učenje hrvatskog, ali nas prije svega ovdje zanima u okviru naše teme učenje zapravo glagoljice. Da. Vi ste naime, da odmah kažemo, iako ćemo još nešto tijekom emisije svakako šire o tome reći, vi ste autor računalnih igara s temom glagoljice zapravo, pa ovako odmah pitanje jedno i za vas Josipe i Kristina za tebe. Dakle, kako se osjećate nekako ovako danas, prije nego što progovorimo o svim ovim događanjima koji se sutra spremaju na dan hrvatske glagoljice i glagoljaštva? Nekako mislim da svjedočimo, možda nismo toliko svjesni jednom zaista povijesnom trenutku. Možda vi kolegice prvo. Evo, hvala kolega Josip, vrlo ste ljubazni, kavaliri nisu izumrli, to mi je drago. Evo, ja mogu osobno reći da sam neizmjerno sretna. Ako mi ne vjerujete, možete pitati moje kolege iz Ženske opće gimnazije koje sve pozdravljam. Naime, ja već, dakle, evo, skoro tjedan dana pričam o tome kako je ovo povijesni trenutak, kako mi živimo u jednom povijesnom vremenu, kako smo zapravo imali čast zapravo doživjeti taj dan kad će Hrvatski sabor zapravo i unificirati, odnosno kodificirati taj dan, znači unijeti ga službeno u kalendar, znači da 22. veljače zaista postane dan hrvatske glagoljice i glagoljaštva, što je ujedno i dan prvotiska, znači što je izuzetno važno, što ćemo također obilježiti sutra, tako da ja sam jako sretna. A ti osobno? Sretni i ponosni, jel tako? Naravno. Pa, mogu reći, dosta sam uzbuđen, eto, danas smo izdali jednu novu rubriku na stranici Hrvatske u školi od instituta gdje se nalaze moje nove igre za učenje glagoljice koje recimo imaju neku natjecateljsku komponentu, o čemu ću detaljnije. A i sutra imam izlaganje u Matici Hrvatskoj i vjerujem da će ovo pokrenuti to da će se još tih nekih digitalnih proizvoda za promociju glagoljice proizvoditi, pa mislim da ovo je jako dobra stvar. I nekako se sve poklopilo, jel tako, završetci tih nekih projekata, evo baš danas dana materinskog jezika, pa početak mjeseca hrvatskog jezika i evo sutra prvi puta dan glagoljica. Pa, ja mislim da nije ništa u životu baš pretjerano slučajno. Tu se svakako slažemo. Mi ćemo nešto kasnije pokušati, nadamo se, uspjeti uključiti u našu emisiju i one koji su inicirali zapravo uopće da se dođe do toga da se proglasi, da Sabor proglasi Dan hrvatske glagoljice. To je doktor Željko Jozić koji je ravnatelj Instituta za hrvatski jezik i jezikoslovlje i isto tako nadamo se da će nam se u emisiji pridružiti i ravnateljica Nacionalne sveučilišne knjižnice, doktorica znanosti Tatjana Petrić. Evo ga, vi ste spomenuli već sada, Josipa, i vi ćete sutra dakle biti voditelj jedne, uistinu vjerujem da će to biti vrlo interesantna radionica, radi se i o računalnim igrama i glagoljici na ovaj popularan način, pa bismo mogli, Kristina, nekako s obzirom da ste vi ovdje u ime Matice Hrvatske, proći zapravo i najaviti što će se sve sutra u Matici događati, kakav je program pripremljen, pa ćemo onda detaljnije i o radionici ovaj baš koju Josip vodi. Evo ga, dakle, kao što si rekla, sutra, znači u Matici Hrvatskoj, dakle, Odjel za hrvatsko glagoljaštvo organizira različite aktivnosti. Započet ćemo u 12 sati sa predavanjem kolege Mihaljevića pod naslovom Digitalno učenje glagoljice. Potom će nam učenici iz osnovne škole Frana Krste Frankopana iz glagoljaškog središta Frankopan, a to su Stjepan Rusan i Petra Rožić, održati krasno predavanje o prvotisku. Znači, njihovo predavanje naslovljeno je Misal po zakonu Rimskog dvora iz 1483. Kao što sam rekla, sutra i njegov dan, to je taj dan kada znači, smo ušli u tu Gutenbergovu eru. Potom slijedi od 2 sata, dakle od 14 sati, program koji su pripremile nastavnice i učenice Ženske opće gimnazije Družbe sestara milosrdnica. Znači, taj popodnevni dio će početi sa predavanjem o 615. obljetnici Hrvojeva misala, a nakon toga slijedi kaligrafska radionica koju će voditi moja kolegica profesorica Maja Jugović, radionica glagoljična pantelica koju će predvoditi Irena Vojvodić. To nije bilo kakva glagoljična pantelica, naime ona je rađena na predlošku mjeseci iz Hrvojeva misala, znači nešto posebno.
I također bit će dakle radionica glagoljičnog nakita koju će također voditi kolegica Irena Vojvodić. Evo, zaista jedan bogat program. Bogat program, vrlo zanimljiv, mislim za sve uzraste, rekla bih. Iako nekako predvode ovo što mi je jako drago da ste u prvi plan stavili upravo mlade, odnosno evo primjerice ovdje jednu radionicu vode učenice Ženske opće gimnazije. Moramo reći da će slušatelji ih nešto kasnije u emisiji moći čuti u jednom kratkom prilogu. One će vas isto pozvati da dođete sutra u Maticu u Hrvatsku. Malo ćemo se zaustaviti dakle upravo na radionici digitalno učenje glagoljice. Josip Mihaljević koji je s nama ovdje u studiju će voditi. Josipe, što pripremaš? Točno, je li nekakav poseban program? Pa za početak ovo je drugo predavanje koje imam u Matici Hrvatskoj. Pa za one koji nisu bili na prvom predavanju predstavit ću ukratko svoje stare igre koje se nalaze na stranici jezične igre. Ima ih i na stranici Hrvatski u školi pod igre, pod rubriku za igre. Ali to su one stare igre koje sam već razvio od prije 2 godine poput Pamtilice, to jest Memory se zove, rađen za Staroslavenski institut, onda imamo Zmiju s glagoljicom, pa Tetris s glagoljicom, pa sam onda još napravio Space Invaders s glagoljicom koja se zove Glagoljostrelka i tako. Uzimao sam te neke arkadne i poznate igre i u njih uvrstio glagoljicu, ali ono što me recimo najviše veseli je što ću predstaviti svoje 2 najnovije igre i jednu web stranicu. Prva igra je u biti Pamtilica, najnovija, znači napravio sam već jednu za staroslavenski, ali sam napravio sad novu za Institut za hrvatski jezik i jezikoslovlje i smatram da je ovo puno bolja verzija Pamtilice, puno bolje izgleda, mnogo bolje funkcionira, responsivno je, može se igrati na mobitelima. Također u prošloj Pamtilici bilo je to povezivanje na temelju boja, znači povezuje se glagoljično i latinično slovo. Sad sam uveo 2 opcije. Oni koji već malo bolje znaju glagoljicu mogu povezivati bez da imaju uključenu tu opciju s bojama. I ono što je glavno je da sada imamo online natjecanje, to jest bilježi se rezultat igrača nevezano za to na kojem uređaju igra, sve to spremljeno u jednoj tablici mrežnim putem. I onda se međusobno, korisnici mogu natjecati, pa sam razmislio i mislim da bi bilo dobro da se tamo organizira na radionici jedan turnir iz Pamtilice. Moći će se aktivno uključiti, jel tako? Da, upravo to, moći se direktno natjecati tamo. Odlično. Upravo ove igre, dakle, koje si spomenuo zapravo. Da, onda druga igra, koja biti bila glavna igra koju sam proizvodio prije što sam krenuo proizvoditi Pamtilicu, je kviz za učenje glagoljice. Smatram da kviz je nekak najbolji u tom nekom natjecateljskom smislu, nekak najlakši za igrat, mogu ga igrat mlađi i stariji. Znači to je klasičan kviz da imamo 4 ponuđena odgovora, prikaže se glagoljično slovo, onda se odabere koje je to slovo među 4 ponuđena odgovora. Uveo sam ovaj put da imamo i oblu glagoljicu, ne samo uglatu za pogađanje, i ono što je zanimljivo, za svaki odgovor igrač ima 10 sekundi vremena da odgovori. Znači mora vrlo brzo odgovoriti, ne može varat, ne može ići na Google i provjeriti koje je to slovo. Također mu se boduje vrijeme u koje odgovara. I nakon toga, kao i kod prošle igre, u tablici se prikazuje koji je po ljestvici. I oni koji su, među prva 3 mjesta čak dobiju te neke virtualne medalje i svira im posebna glazba. Mislim da je kviz, pošto se tiče tog natjecateljskog tipa igre najbolji. Odlično, evo mislim da smo zainteresirali onda i ove mlađe da dođu svakako sutra u Maticu u Hrvatsku i da evo ga budu i prisustvuju i ove radionici koju ćete vi, Josipe, voditi, dakle digitalno učenje glagoljice. Još vam nešto reći, mnogo igara zapravo se nekako osmislio upravo vezano uz učenje hrvatskog jezika i sada nekako pod krovom Instituta za hrvatski jezik i jezikoslovlje to je ovako još nekako čini mi se puno i naprednije, jel? Yeah. To su sad neke novine. Kako se mogu možda uključiti ovako i je li se uključuju učenici škole? Pa učenici... Koliko je komunicirano to, dakle, jel? Pa evo, igre su se baš objavile na Facebook stranici, pa svako može komentirati, prijaviti neke pogreške, bugove ako ih vidi, pa ćemo ih ispraviti.
Također imamo dane otvorenih vrata u institutu, svake godine se predstave neke igre i sadržaje koji se nalaze na portalu Hrvatski u školi i uglavnom su to jako pozitivne reakcije učenika. Odlično, dakle, svakako evo pozivamo sve da nekako kontaktiraju institut i mogu se uključiti u ovaj projekt. Sam htio spomenuti kad su od 11. do 15. ožujka. Imate na našoj web stranici upute kako da se prijavite za posjet, možete konkretno navesti što vas zanima pa ćemo se pripremiti. Kulturni uskličnik. Poštovani slušatelji, vi ste dalje u kulturnom uskličniku, specijalnom izdanju. Nekako danas jako smo uzbuđeni, kao što ste čuli, upravo ususret sutrašnjem prvom danu hrvatske glagoljice i glagoljaštva i danas na dan materinskog jezika i evo i počinje i mjesec hrvatskog jezika. Posebno mi je drago što u ovom trenutku možemo u našoj emisiji pozdraviti doktora znanosti Željka Jozića, inače ravnatelja Instituta za hrvatski jezik i jezikoslovlje, ustanova koja je, možemo reći, pokrenula zaista i jest inicijativu da se od 22. veljače proglasi danom hrvatske glagoljice. Srdačno vas pozdravljamo, evo dan uoči, možemo reći, inauguracije dana hrvatske glagoljice. Hvaljen Isus i Marija, dobrodošli u program Radio Marija. Uvijek hvaljen, lijep pozdrav vama i svim vašim slušateljima. Evo, kao što smo naglasili, prvo želimo čestitati na ovom zaista uspjehu, što evo sutra možemo službeno obilježiti prvi dan hrvatske glagoljice i nekako kao što smo i naglasili, upravo ste vi, odnosno institut na čijem ste čelu, pokrenuli ovu inicijativu, bili su tu i druge ustanove, ali rekla bih nekako kao da ste vi bili ta i jeste stožerna institucija hrvatske kulture i očuvanja, njegovanja hrvatskog identiteta, evo u kontekstu jezika i kulture, koja je imala zapravo tu snagu, stav i danas evo svi možemo biti ponosni. Recite kako je tekao uopće taj proces, kako se rodila uopće ta inicijativa? Pa da, prije nekih godinu dana smo odlučili zapravo glagoljici, hrvatskoj glagoljici, posebnom tipu glagoljice koje se baš oziva na našim područjima, to je ta uglata glagoljica, odlučili smo zapravo posvetiti jedan dan. Nekako nam se činilo da je to da se o glagoljici sporadično govori, neznanstvenim skupom i slično, da zapravo nije dovoljno, da govornici hrvatskog jezika i opća javnost nisu svjesni zapravo važnosti glagoljičnog pisma. Zapravo činjenica da su Hrvati više od 1000 godina pisali sve svoje dokumente od dokumenata administrativnog, crkvenog tipa, književno-umjetničkog tipa, dakle sve moguće izražene mogućnosti hrvatskog jezika pisane su glagoljičkim pismom gotovo nešto više od 1000 godina. I to je po mom mišljenju bilo sasvim dovoljno da se o hrvatskoj glagoljici, dakle i o glagoljici općenito, u hrvatskom medijskom javnom prostoru, obrazovnom sustavu, u hrvatskom kulturnom ozračju, da se doista o glagoljici piše i govori češće i više. Da naše generacije novih mladih ljudi koji dolaze, djece u školama, da budu svjesni zapravo što je glagoljica i da nauče, ako ništa drugo, barem da nauče temeljne grafeme, dakle barem osnove da znaju prepoznati glagoljično pismo, jer nevjerojatno je da danas, evo 8 godina od hrvatske samostalnosti, praktički imamo generacije mladih ljudi, djece u školama koje ne znaju glagoljično pismo, koje ne znaju prepoznati glagoljično pismo, a kada ih se upozori na to, kada ih se uputi, kad im se pokaže, onda su oduševljeni. Znam to na primjeru vlastitoga sina. Upravo tako, da, to zaista mnogi svjedoče, evo, koji profesori, učitelji koji posebno rade upravo na popularizaciji glagoljice i u svojim školama. Nekako se čini da je ova inicijativa zapravo došla, možemo reći, u zadnji čas, jer predugo je nekako glagoljica bila zapostavljena. Jeste li ovako zadovoljnim položajem glagoljice danas i zapravo njezinim vrednovanjem i možemo li još učiniti korak naprijed? Uvijek se može više, naravno, a glagoljica to i zaslužuje. To pismo doista zaslužuje, to je nevjerojatna zapravo tradicija, izvanredno kulturno blago koje mi nismo dovoljno dobro valorizirali, nismo ga dovoljno vrednovali i mislim da je krajnje vrijeme da se tome pristupi ozbiljnije, da zapravo svi govornici hrvatskog jezika znaju što je njihov kulturni identitet. Mi smo sljedeće godine, Hrvatska predsjeda u prvoj polovici 2020. godine predsjeda Europskom unijom. Mislim da kada govorimo o
sve prisutnom brandingu Hrvatske i kad se govori o jednom identitetu Hrvatske, tu glagoljica itekako ima svoje mjesto. Osim što je ona izrazito funkcionalna bila gotovo 1000 godina, ona je i izrazito estetski prihvatljiva. Odnosno, to je jako lijepo pismo i kao takvo pismo itekako je podesno i za izradu raznih suvenira u ovom, recimo, smislu, pa i turističkom ako želite. Dakle, doista jako mnogo toga se može učiniti sa glagoljicom i mislim da sad pogotovo ovim proglašenjem dana Hrvatske glagoljice i glagoljaštva, što je Hrvatski sabor u petak prošli proglasio, mislim da za to sad ima itekako jako dobru podlogu. Možete li samo slušatelji Radio Marije podsjetiti zašto baš 22. veljače? 22. veljače odabran je ne slučajno. Naime, to je datum, odnosno nadimak, kada je 1483. godine objavljena prva hrvatska knjiga i to na glagoljici i napisana crkveno-slavenskim jezikom hrvatske redakcije. Dakle, prije jako mnogo godina, više stoljeća, a samo 28 godina od objave Gutenbergove Biblije, Hrvati su glagoljaši uveli u kulturni svijet tiskane knjige. Prva i jedina knjiga, dakle misal, po kojem se stoljećima služila misa na hrvatskom jeziku, odnosno starocrkveno-slavenskom hrvatske redakcije, je itekako zaslužna za pismenost u Hrvata uopće. I nije ni čudno da su zapravo sasvim bilo prihvatljivo da taj nadnevak, dakle 22. veljače, a zna se točno kada je knjiga otisnuta jer je datirana, normalno da smo taj datum onda odnosno taj nadnevak odabrali. Dakako. Na koji način, evo, započinje i mjesec hrvatskog jezika, možda bismo trebali dotaknuti i tu temu. Upravo danas zapravo započinje i tu veliku ulogu i ove godine ima svakako Institut za hrvatski jezik i jezikoslovlje. Što biste istaknuli posebno i evo pozvali slušatelje da se uključe? Dakle, i sama manifestacija i dana hrvatske glagoljice glagoljaštva, pa i mjeseca hrvatskog jezika, zamišljena je odmah u samom početku da ona bude sve hrvatska manifestacija, da se doista uključe, ako ikako moguće, svi kulturni krugovi, medijski, tu mediji jako mogu mnogo pridonijeti. Isto tako očekujemo da se u obrazovnom sustavu obilježuje i mjesec hrvatskog jezika i dan hrvatske glagoljice. Dakle, mi, evo, kao što sam i čuo, mladi kolega Mihaljić što je govorio, dakle, institut doista svake godine priređuje razna događanja, razna predavanja. Imamo dan otvorenih vrata kada nam dolaze brojne škole. Ove godine doista velika je navala, to nas posebno veseli, mislim nekih 15 ili 20 škola. Ne znam kako ćemo u tih nekoliko dana to smjestiti svu tu djecu koje silno zanima hrvatski jezik. Osim toga imat ćemo i predstavljanje naših izdanja, evo nešto od toga što je kolega Mihaljević radio, igre za djecu, osnovnoškolsku djecu, pa i za sve one koji žele naučiti glagoljicu. To je nešto što je jedan mali doprinos instituta. Predstavit ćemo mi i svoja tiskana izdanja, a i uskoro, to još nisam nigdje objavio, uskoro ćemo objaviti i još jednu aplikaciju instituta, to je aplikacija 555 plus jezičnih savjeta, to su jezični savjeti za bolje ovladavanje hrvatskim jezikom. Dakle, sa svoje strane činimo najviše što možemo, a iz druge strane paralelno potičemo sve druge institucije. Evo, kolega Mihaljević imaće predavanje u Matici Hrvatskoj. Sutra cijeli dan na programu je u Staroslavenskom institutu sjajna događanja, upravo vezana za hrvatski jezik, za hrvatsko glagoljaštvo. To je zapravo, a koliko mi je poznato, i Ministarstvo znanosti i obrazovanja uputilo dopis svim školama, tako je. Da. Tako je, da se obilježuje dan glagoljice, dan hrvatskog jezika, mjesec hrvatskog jezika. To je zapravo, mi smo recimo to tako pokrenuli tu jednu zapalili smo jednu iskru i nadamo se i vidimo zapravo da to itekako ima smisla, jer velikoj većini govornika hrvatskog jezika, da ne kaže sad svima, hrvatski jezik je itekako na duši. Jako im je stalo do hrvatskog jezika, silno ih zanima pravilna uporaba hrvatskog jezika, žele više znati o hrvatskom jeziku, a mi smo ti koji, jezikoslovci, stručnjaci, znanstvenici, koji smo tu da im omogućimo to, da ih uputimo i zapravo da im pomognemo da o svom jeziku više znaju. Što god budu više znali o hrvatskom jeziku,
još više će ga voljeti. Tako, evo, upravo na nama svima i medijima, evo i vama institucijama kao predvodnicima je da zaista zainteresiramo i mlade posebno kao što ste istaknuli i da upoznaju evo glagoljicu konkretno kada danas posebno govorimo ususret sutrašnjem danu, a kad govorimo o obrazovnom sustavu vi isto pratite svakako, vjerujem da tu isto će se nešto učiniti kako bi možda glagoljica više bila zastupljena u redovitom procesu. Pa mene je prije nekih možda 2 godine pitala jedna novinarka kako je moguće da hrvatska djeca izlaze iz hrvatskog obrazovnog sustava da ne poznaju glagoljično pismo. Da, i onda i tako nečega kad su ljudi koji rade u medijima svjesni i ljudi koji imaju djecu u školi, kad su svjesni da kad dođu djeca u katedralu, recimo iz raznih krajeva Hrvatske, pa i iz dijaspore, dođu u katedralu da pogledaju odmah s desne strane što ondje piše, pa je problem, malo tko zna uopće pročitati jedno od tih slova. A mislim da je to na neki način malo i sramota za nas, da mi koji smo bašnici tako nečega, da obrazovni sustav to nismo implementirali. I koliko mi je poznato, sad se sve više radi na tome. Znači, tek smo na početku, tek smo prvi put obilježavamo dan hrvatske glagoljice. A tek što će biti sljedeće godine, pa to će biti, ja se nadam, još bogatije i još obilnije. Sigurno, evo, svakako radujemo se. Evo, mi ćemo čisto da evo kažemo jedna fusnota i danas u emisiji nekako ostvariti jedan mali tečaj glagoljice, na jedan ovako radijski način, ali evo jedan mali doprinos. Samo još evo jedna, znam da ste u žurbi obvezama, ne želimo zaboraviti da institut obilježava jednu okruglu obljetnicu postojanja, je li tako? Točno. 70 godina. Da, 70. Da, bilo je to pod raznim nazivima, ali svakako doprinos je tu. Ali uvijek je isto djelatnost instituta, što ja kažem, to je ono, dakle nismo se gotovo nimalo promijenili su okolnosti, ali institut je oduvijek doista vodio sustavnu skrb o hrvatskom jeziku. Podsjećam da je institut objavio hrvatsku gramatiku, praktičnu gramatiku hrvatskog jezika, priručnu gramatiku hrvatskog jezika 1979. godine. I to je iz današnje perspektive gotovo nevjerojatno da je 79. godine naziv jezika bio hrvatski na toj gramatici. Dakle, institut je radio jako mnogo i normativnih jezikoslovnih priručnika, radimo i dalje, napisali smo i hrvatski pravopis, hrvatsku gramatiku, jezične savjete, radimo trenutačno naravno i na mrežnom rječniku, objavili smo i školski rječnik. Dakle, institut doista sa svoje strane trudi se i pokazuje da ono što mu je uloga u društvu, dakle i taj njegova cilj misija instituta, da ga ostvarujemo, a pred nama i tekako još jako mnogo izazova. Nadam se da smo mi u institutu ekipirani, evo i mladi ljudi nam dolaze vrlo sposobni i koji donose neke nove vrijednosti, pa smo aktivniji na ovim mrežnim stranicama, aktivniji smo i društvenim mrežama i tako. Mislim da je to jedna nova vrijednost kojom se mi prilagođavamo suvremenom dobu. Jedna nova dimenzija. Evo, ostaće svakako onda i zacrtano kad govorimo o povijesti i radu instituta da je evo 2019. izborio da kako i s drugima dan glagoljice. Eto 22. veljače i da evo nekako zaista jezik dospijeva onaj prvi plan zasluženo i najvišim priznanjem, evo nadamo se. Pa evo, koliko je poznato ili nije, malo je ekskluzivno. Zato sam htjela da vi kažete, da. Aha, dobro. Dakle, sutra će predsjednica Republike Hrvatske, gospođa Kolinda Grabar-Kitarović, dodijeliti odlikovanje institutu, odnosno polju Republike Hrvatske, upravo za se zasluge u proučavanju i očuvanju hrvatskog jezika. To je evo do sada još nije objavljeno, pa vi imate tu je ekskluziva u kulturnom uskličniku. Zato smo ga nazvali specijalni, znali smo da će biti nešto tako. Zahvaljujem vam puno na uključenju. Čestitamo da kako svi. Čestitke evo i radujemo se evo i budućoj suradnji. Evo, bit će mi drago da ako bilo što možemo, naravno i ja osobno i naravno i svi zaposlenici instituta, da i pomognemo i da u hrvatskom medijskom prostoru, naravno i Radio Mariji, da se o hrvatskom jeziku govori na dobar način, da se govori znanstveno utemeljeno. To nam je itekako cilj, a smatramo doista da je uloga medija itekako važno u modernom društvu. Mislim da ne pretjerujem kad to kažem, dakle može biti čak i presudna. U tom smislu institut je itekako usmjeren na ovo medijsko djelovanje, zbog toga možete računati na našu podršku, naravno. Zahvaljujemo i evo lijepo vas pozdravljamo.
Svako hvala vam, dobro. lijep pozdrav vama i hvala i pozdrav vašim slušateljima. Hvala doviđenja. lijepa. Pozdrav. Zbogom. Evo, bio je to izravno telefonskom linijom u našoj emisiji, dakle ravnatelj Instituta za hrvatski jezik i jezikoslovlje, doktor znanosti Željko Jozić. Evo, dragi Josipe i Kristina, nekako dvije ekskluzive ovako u razgovoru sa ravnateljem Jozićem. Mislim da možemo biti zaista sretni i zadovoljni. Apsolutno, mislim da je to vrlo, vrlo velika stvar. Osvrnula bi se na ovo što je kolega Jozić spomenuo. Naime, zaista je Ministarstvo znanosti i obrazovanja dakle, uputilo jedan dopis, evo konkretno smo ga i mi jutros u školi dobili, u kojoj se dakle upućuje ravnateljice i ravnatelje dakle, da u svojim školama, osnovnim i srednjima obilježe kako dan dakle, materinskog jezika, tako i dana hrvatske glagoljice. Isto tako moram spomenuti da je zapravo i ovaj projekt Škola za život isto tako prepoznala važnost, pa eto profesorima u svrhu edukacije, dakle koje moraju rješavati u svrhu stručnog usavršavanja, takozvanom lumenu, dala je zadatke vezane uz glagoljicu, dakle na svim razinama i vjeronauka i povijesti. Isto tako bih htjela se osvrnuti na ovo što je kolega Jozić rekao. Glagoljica je zaista sve prisutnija i prisutnija znači, u hrvatskom obrazovnom sustavu. Dakle, postoje različiti projekti i postoji mnogo takozvanih malih nevidljivih glagoljaša diljem Hrvatske za koje se nažalost ne zna. I sad je prije svega, ja bih rekla tu najvažnije to jedno jedinstvo. Dakle, kao što su se prošle godine udružile institucije i zajednički, dakle, uz Institut za hrvatski jezik, dakle, podržale takvu jednu lijepu inicijativu, tako se i mi nastojimo okupiti, jer puno toga ima, ali je vrlo dispergirano, odnosno raspršeno. Upravo to jedinstvo, dakle, koje čini zapravo jedan narod i njegovu kulturu opće mogućom opstojnosti je izuzetno bitno. Jel? Tako da, evo spomenut ću, dakle, između ostalog glagoljaško središte Frankopan koji više od 17 godina zapravo djeluje njeguje glagoljicu, stvara generacije i generacije mladih glagoljaša, dakle, koji su isto tako izuzetno aktivni i dalje, dakle, kojih je usmjerila. Dakle, i koji dalje nose zapravo to svakako. Upravo to. Da, to je taj temelj gdje se zapravo treba početi graditi svakako. Jer ako nema temelja dobrog, onda tako da je tu na vama profesorima itekako velika uloga, ali evo, jako nam je drago, vjerujem, čuti da je ovako institucije itekako uključuju, otvaraju se toj digitalizaciji, informatizaciji. Josipe, što misliš, koliko je važno to zapravo? Evo, komuniciraš sa mladima, autor si ovako ovih igra vezano uz glagoljicu. Pa kao arhivist mogu reći, jako je bitno da se sve digitalizira i sve objavi na novim medijima, jer mlađi ljudi sve više i više koriste nove medije. Na primjer, dok sam krenuo predavati informatiku, sam skužio da mlađe generacije, učenici, njima više nije glavno računalo kao moje generacije, nego su im glavni mobiteli. Zato sam se potrudio da svi ovi sadržaji za glagoljicu koliko mogu budu responsivni, ovo što na institutu se sve može i preko mobitela pokrenuti. Znači, to je jednostavno tako. Svi koristimo sad polagano, jednostavno tako ide tehnologija. Da, treba biti korak s vremenom. Sve više se uvodi kao tehnologija, kao standard, stare tehnologije se zanemaruju. Recimo, najbolji primjer zanemarivanja je možda Internet Explorer, koji jednostavno više nove web stranice proizvodi ne podržavaju jer je stari mrežni preglednik. Da, ali evo, vjerujem, hrabrujuće je svakako čuti evo i za mlađe naraštaje i za vaše profesore da ćete moći ove teme koje možda nekad na prvu nisu toliko zanimljive kao što je evo glagoljica, možda kao rekoh na prvu mlađim naraštajima itekako učiniti zanimljivijima. Mislim da je to je ta najvažnija uloga. Predlažem jedan glazbeni predah. Kristina, ti si odabrala pjesmu, koja će to biti? To će biti Glagolski Oče naš.
Kulturni uskličnik. Poštovani slušatelji, pratite Kulturni uskličnik Radio Marije, specijalno izdanje danas ususret sutrašnjem prvom danu hrvatske glagoljice i glagoljaštva, no mnogo je još tu posebnih ovako događaja ovih dana. Evo danas podsjećamo Dan materinskog jezika, početak mjeseca hrvatskog jezika, o čemu smo posebno govorili malo prije i sa ravnateljem Instituta za hrvatski jezik i jezikoslovlje doktorom Željkom Jozićem. Naši gosti u studiju su profesorica Kristina Repar iz Matice Hrvatske i gospodin doktorant, tako je, voditelj zapravo doktorant na projektu Mrežnik Instituta za hrvatski jezik i jezikoslovlje. I voditelj radionice, što je nama sada aktualno, s obzirom na sutrašnje događanja digitalnog učenja glagoljice. A sada s nama na izravnoj telefonskoj liniji trebala bi biti naša draga gošća, ravnateljica Nacionalne i sveučilišne knjižnice, doktorica znanosti Tatjana Petrić. Dobrodošli. Dobar dan, sve vas skupa srdačno pozdravljam u studiju i sve naše slušatelje. Evo, nisam odmah spomenula, ali svakako jedan od razloga zašto zovemo vas, ne treba za to poseban razlog kada govorimo o kulturi, jer Nacionalna i sveučilišna knjižnica čuvarica je svakako hrvatske kulture i identiteta, ali NSK sutra također slavi svoj dan, pa mi ovako unaprijed u predvečerje čestitamo. Ja zahvaljujem na čestitkama. Da, sutra mi obilježavamo Dan knjižnice, ali ja ću reći da je u stvari sutra dan kada smo 1483. godine otisnuli hrvatski glagoljski prvotisak, misal po zakonu Rimskog dvora. Taj biser naše nacionalne baštine otisnut je zahvaljujući tadašnjim marljivim ljudima koji su u 15. stoljeću prihvatili tisak kao novu tehnologiju koja im je omogućila da pisana riječ se širi bude dostupna. Danas mi svjedočimo jednoj novoj tehnologiji, a to je digitalizaciji ili digitalnim tehnologijama, stoga je misal dostupan svima u digitalnoj zbirci Nacionalne sveučilišne knjižnice i na portalu glagoljica.hr. Tako da, evo, više od 400 godina priča se vrti, a ideja i cilj ostaju isti, samo se mijenjaju alati s kojima pišemo i kroz koja progovaramo. I tu NSK ima itekako važnu ulogu, pogotovo evo možda odmah pitanje, evo kada govorimo o digitalizaciji, kako tu stojimo vezano uz glagoljicu? Dakle, u našem projektu na kojem intenzivno radimo od 2016. godine, projekt Hrvatska glagoljica, gdje smo započeli digitalizaciju građe i uspostavu zbirke, jedan vrlo zahtjevan projekt, međutim ovaj puta s ciljem objedinjavanja sve građe na glagoljici i u povezivanje institucija, povezivanje sa znanstvenicima, jer je činjenica da jedna institucija ne posjeduje baš svu građu hrvatske glagoljice, a kao što ni nacionalna i sveučilišna nema u svojoj instituciji sve znanstvenike. Stoga smatramo da pravilna prezentacija i pisanje o glagoljici možemo samo u sinergiji institucija i znanstvenika, a sve sa ciljem da bimo istraživačima, studentima, učenicima, široj javnosti promicali, popularizirali glagoljicu kao čuvaricu nacionalnog identiteta i kao hrvatski brend. Nastavljamo raditi na tom važnom za nas projektu na način da smo uspjeli animirati države Europske unije da nam dozvole javnu objavu digitalnih preslika građa koja je u njihovim knjižnicama i želim najaviti nešto da smo zakupili glagolitic.eu, dakle EU domenu, jer imamo namjeru glagoljicu proširiti izvan okvira Republike Hrvatske.
Baš htjeto pitati zapravo kakve suradnje evo, sa drugim kulturnim središtima. Možda ovdje ravnateljice možemo spomenuti ako je zgodno još jedan misal, a to je Hrvojev misal koji se evo još uvijek nalazi dakle u Turskoj, original, ali znamo da je tu Nacionalna i sveučilišna knjižnica puno toga uložila evo, kako bi on došao natrag ovdje u domovinu. No evo kako vezano u suradnju stojimo? Dakle, ja moram reći da sam uložila jako puno kako službeni, tako diplomatskih napora. Međutim, mi se moramo pomiriti s činjenicom da mi više nikada nećemo tiskani niti jednu inkunabulu, ni tiskanu knjigu dobiti. Gledajte, vlasništvo knjižnice. Da. Međutim, Hrvojev misal će uskoro ugledati svjetlo dana na našem prostalu. Mi smo ponovno platili pravo da ga objavimo, imamo iz Turske sve pozitivne odgovore i čekamo dan da nam pošalju vijest da ga možemo na portalu objaviti. Dakle, evo, tehnologija nam je u ovom trenutku došla kao spas, svi zainteresirani gledat će Hrvojev misal. Odlično, evo, to je onda svakako dobra vijest. Trebali bismo još svakako spomenuti da su trenutačno, ako se ne varam, i dani otvorenih vrata NSK, je li tako? Uoči sutrašnje obilježavanje baš dana samog, je li, NSK? Upravo tako, evo, jučer smo imali promociju monografije crteža Johana Bernarda Fischera von Erlacha iz naše grafičke zbirke i želim odmah reći da u ovoj godini slavimo 100 godina grafičke zbirke u Nacionalnoj sveučilišnoj knjižnici i da ćemo u suradnji sa Klovićevim dvorima jesen imati jednu prekrasnu izložbu pod nazivom Linija ljepote, trag nadahnuća. A danas smo imali naš odjel za zaštitu i pohranu, organizirao je radionicu u svijetu stripa koja je bila posvećena svim zainteresiranim. Naravno da se u vrijeme otvorenih vrata organizirani su grupni obilasci knjižnice, a na interaktivnom zaslonu u našem predvorju je portal Glagoljica HR i ono novo što smo ove godine napravili je virtualna izložba Hrvatska glagoljica. Evo, jako lijepo. Nekako mi je drago da smo ovu emisiju danas da je baš obilježilo to neko novo vrijeme koje dolazi, pa nekako upravo i ovaj sutrašnji datum 22. veljače kao prvi dan službeno Hrvatske glagoljice. Neka bude taj jedan novi početak, nova etapa. Evo, kako vidite budućnost u tom smislu? U tom smislu vidim da zaista svi zajedno trebamo surađivati u toj jednoj sinergiji ćemo moći kako sa znanstvenog aspekta istražiti našu građu koja je još uvijek možda u nekim aspektima nedovoljno istražena, možda jedan od razloga upravo nepristupačnost jer je građa ponekad bila ili udaljena od domovine ili previše čuvana kao muzejski primjerak. Tako da u toj jednoj sinergiji znanstvenika, promotora, ljudi koji vole glagoljicu, koji vole kulturnu baštinu naše države, imamo taj jedan kapital koji svi zajedno možemo se doslovno u ovom europskom kontekstu nametnuti kao središte istraživanja glagoljice na području Europe. Evo, mislim da Hrvatska i znanstvenici, nadam se da će me kolega ravnatelj instituta podržati u tome da imamo kapaciteta i sa našim staroslavenskim institutom i da se možemo nametnuti u ovom prostoru kao vodeća država. Upravo tako. Vjerujem da će tako zaista i biti samo evo zajedničkim snagama kao što ste i spomenuli i na taj način evo ga i uspjeli smo nekako doći do toga da se napokon i proglasi dan službeno Hrvatske glagoljice i glagoljaštva i možda samo još na kraju da kažemo da je knjižnica NSK duguje nekako i svoj prepoznatljivi logo upravo glagoljici, zar ne? Da, naš logo je slovo uglate glagoljice Iže, preuzeto je iz Misala, a na našem portalu glagoljica.hr je slovo
i koje je u stvari u nekoj simbolici upravo označavalo nekakvo zajedništvo, pa i samo ono kad gledamo u jeziku i je sastavni veznik koji veže. Pa na tom tragu povezivanja i zajedništva, dakle portal glagoljica.hr ima glagolsko slovo i. Evo, divna simbolika. Hvala vam što ste nam ju približili i posvijestili. Doktorice Petrić, hvala vam lijepo još jedan puta. Hvala i pozdrav svima. Kulturni uskličnik. Bila je to doktorica znanosti Tatjana Petrić, ravnateljica Nacionalne sveučilišne knjižnice. Mi idemo prema kraju kulturnog uskličnika, specijalnog izdanja usred sutrašnjem 22. veljači, dakle danu Hrvatske glagoljice i glagoljaštva. Profesorice Repar, evo, kao što smo rekli, mi ćemo ovako pripremili mali tečaj glagoljice. Već smo sad čuli za jedno, dakle, slovo iže, jeli? Kao veznik i ono što nas povezuje, no prije toga ne smijemo zaboraviti, također bila je i naša gošća prije nekoliko mjeseci, profesorica Biserka Draganić, koja itekako puno toga je utkala, dakle, u širenju glagoljice i sa svojim učenicima, a i ona je pročelnica, dakle, odjela za glagoljicu ili tako Matice Hrvatske. Tako, znači profesorica Draganić osoba zapravo koja spada među ove apostole zapravo hrvatske glagoljice. Svi zapravo naši gosti koji su nam se javili, dakle, uživo, dakle, u studio će se složiti sa mnom. Dakle, osoba koja je zapravo bila i na čelu Društva prijatelja glagoljice, dakle, koja je upravo radila na tom povezivanju, znači, svih institucija i zapravo mnoge stvari koje mi danas imamo su zapravo i njezinih ruku i nastojanja djelo. Htjela bi naravno spomenuti, znači, Staroslavenski institut koji je odradio veliku stvar, a znači to je da se izborio da se, dakle, glagoljica, znači, odnosno umijeće čitanja, pisanja i tiskanja proglasi nematerijalnom baštinom, kulturnom baštinom Republike Hrvatske 2014. godine. Evo sada, dakle, ona ušla i u kalendar, dakle, dvije važne stvari su za glagoljicu napravljene. Dakle, profesorica Draganić je, dakle, kao pročelnica nas sve i potaknula upravo na ova događanja u Matici Hrvatskoj, pozvale kolegu Josipa i mene i mi smo onda animirali naše mlade, našu djecu. Dakle, mi smo onako iz prikreka zapravo to sve nekako pripremali, a upravo u središtu su djeca i mladi, što je njezina zapravo posebna ljubav. Upravo tim mali mladi glagoljaši koji će jednog dana nositi sve ovo što mi evo pripremamo. Dakle, ona je pripremila jedan krasan tekst zapravo, znači, koji je bio i kao najava, znači, i za medije, dakle, pa ću nešto o tome, dakle, reći. Dakle, glagoljaši stvaraju Hrvatima prvi hrvatski književni jezik, uvode Hrvata u Gutenbergovu eru, tiskanjem prve hrvatske tiskane knjige na hrvatskom jeziku, jednog misala u Europi koji nije tiskan latinicom i na latinskom jeziku. Prve su hrvatske tiskare upravo bile glagoljične, to su Senj, Rijeka i Kosinj. Prva svjetska povijest u Hrvata tiskana je glagoljicom. Glagoljaši prvi prevode Bibliju na hrvatski jezik, koja nažalost nije pronađena, ali postoje zapisi koji svjedoče da je ona postojala. Hrvatske glagoljaše Karlo IV. Poziva u Emaus u Prag, odakle širi glagoljičnu pismenost i hrvatski crkveno-slavenski jezik. Francuski su se kraljevi prilikom preuzimanja prijestolja od 14. stoljeća do 1789. zaklinjali na hrvatsku glagoljičnu knjigu, dakle Rimski evanđelistar koji se čuva u Reimsu. A hrvatska glagoljična knjiga, osim u Hrvatskoj, čuva se u 26 zemalja svijeta i ovako bogata i dugotrajna glagoljaška kultura, koju smo evo ovdje upisali s nekoliko rečenica, neizostavan je dio hrvatskog kulturnog identiteta, a kao pismo korišteno u tisućljetnom zapisivanju hrvatske riječi, ona je bitno obilježje identiteta hrvatskoga jezika. Ujedinjuje u sebi i baštinu i identitet, ulazeći kao sastavnica jezičnog identiteta i u sve druge identitetske aspekte s kojima je jezik povezan, pa tako i u nacionalni identitet, čineći njime Hrvate prepoznatljive u europskom i svjetskom kulturnom okruženju. Evo, zahvaljujemo, Kristina, što si nam prenijela ove poticajne riječi profesorice Biserke Draganić. Svakako i profesorica Biserka, evo ga, i ti nekako puno pridonosite tome da se prenosi glagoljica i učene glagoljice
glagoljica upravo o mladim naraštajima. Kako si zamislila ove male i teče glagoljice na kraju naše emisije? Dok se ti ovako malo pripremiš, vidim da ti malo trema, ili nije? Pa to je treperenje od radosti zbog glagoljice, nije trema. Pitaću samo Josipa, kada ste vi se ovako susreli prvi puta s glagoljicom i baš je naučili i zavoljeli, jel kao što smo čuli, glagoljica je više od pisma? Kada sam morao napraviti prvu igru prije 2 godine, da budem iskren. Ali nakon toga ste ih još napravili Da, pa dosta. Eto, da, pa sam onda zavolio i naučio glagoljicu. Odlično. Makar ne bi se nazvao stručnjakom baš. Ali zaista igre koje ste vi ovako pripremili, autor ste zaista mnogih igara s temom glagoljice, su izvrsne uistinu i u tom edukacijskom smislu. Tako da s te strane svakako jeste stručnjak i na tom polju. Kristina, jesi li spremna? Evo, spremna sam, s obzirom da smo mi radio, znači ja ću usmeno ovako pokušati opisati slova, odnosno konkretno njihova značenja. Dakle, azbuka je zapravo glagoljična abeceda. Az je dakle prvo slovo glagolske azbuke, koristi se za pisanje glasa a, az ujedno znači i ja. Buki je naziv za slovo izvedeno od bukva, a o tome govori arhaični naziv za početnicu bukvar. Vedi, vjede ili vidi je slovo kojem se piše glas v, što u prijevodu na suvremeni hrvatski jezik znači pozna ili zna. Vede su isto tako, znači dobile korijen u tome, znači vesti, ja ne vem, ja ne znam, ili ja vem, ja znam. Znači to Slovenci imaju taj izraz, jel? Znači, prema tome prva 3 slova, dakle az, buk i vede, znači tko slovo zna. Potom idemo dalje. Glagoli ili glagole. Slovo je koje se koristi za pisanje glasa g, a znači čitati i govoriti. Čitati glagoljicu, služiti misu na glagoljici, govoriti crkvenoslavenski, odnosno glagoljati. Kad kažemo da je neko glagoljiv, znači da jako puno priča. Nije uvijek kompliment. I otud naziv zapravo od tog slova g, glagoli, naziv za glagoljicu. Dobro. To je slovo kojem se piše glas d, a ime mu znači jednostavno dobro. Pa azbuki vede glagoli plus dobro znači tko slova znade čitati dobro. Idemo dalje. Jest. Slovo u kojem se piše glas e, a znači je ili jest. Slično je slovu e iz našeg latiničnog pisma, ali je okrenuto u suprotnu stranu. Živeti. Slovo kojem se piše glas ž. Nije ga potrebno prevoditi jer znači upravo živjeti. Zelo. Slovo koje se koristi za pisanje glasa dz, koji se nekada koristio, danas više ne, danas imamo drugo slovo. Zemlja, to je slovo koje danas koristimo i svrstavamo ga u najveće slova glagoljice. Iže, o kojem smo nešto danas čuli, označava glas i, ali koristi se znači samo u iznimnim slučajevima, a češće se koristilo kao inicijal, odnosno kao početno slovo u tekstu ili dijelovima teksta. Kasnije se uglavnom koristilo kao broj. Džerv, uglavnom se koristi za pisanje glasa dž, ali u najstarijim tekstovima koristilo se mekše, slovo g, za pisanje nekih grčkih riječi. Kako? Slovo kojim se piše glas k. Jedno od rijetkih slova koje nije sastavljeno od zatvorenih prostora. To slovo podsjeća na arapski broj 4. Ljudi, slovo koje se koristi za pisanje glasa l. Iako se može zaključiti iz imena da se koristi za pisanje glasa lj, nije, to je slovo l. Mislite, koristi se za pisanje glasa m. To je slovo najsličnije svom latiničnom paru, ali treba naglasiti da je stariji oblik glagolski tip koji podsjeća na grozd bio sasvim autentičan. Znači, inače to bi kod slova m rekla, Filozofski fakultet koristi upravo taj stari oblik slova m, znači jer je nekad Filozofski fakultet bio mudroslovni. Pa eto. Nekada da. Znači, mudroslovni imaju upravo glagoljičko slovo m. Da. Naš se koristi za pisanje glasa n. Po obliku to je jednostavno slovo sa malo elemenata. On, slovo kojem se piše u glagoljici slovo o. Pokoj koristi se za pisanje glasa p, a u suvremenom hrvatskom jeziku označava mir. Rci, znači je slovo kojem zapisujemo glas r. Slovo, znači odnosno s, njega najviše vole jer gleda kao gljivica. Izgleda kao gljivica i znači najviše ga nekako svi prepoznaju. Da. Potom je tu slovo tvrdo, uk ili uki i slovo frt. Jel? Eto to, da.
Zainteresirala se nas ako nešto drugo, ako nismo sve upamtili. Ja se nadam da ne, ako vas zanima više, znači otiđite dakle na stranicu Staroslavenskog instituta mrežnu i pronaći ćete sve, ili Institut za jezik i jezikoslovlje. Ili zaigrajte koju igru koju osmisli na temu glagoljice naš gost Josip Mihaljević, doktorant, jel tako? Da. Sad sam dobro rekla. Mnogo je funkcija koje obavljate, pa onda evo ga i uloga. Došli smo do kraja emisije. Molim vas, evo jedan vaš zaključak, poruke za kraj. Josipe. Pa nemam neki zaključak, jedno nisam stigao predstaviti treći sadržaj, spomenuo sam igre, ali recimo ono što ću se još sutra predstaviti, što nije igra, je u biti stranica koja je objavljena u ovoj rubrici Volim glagoljicu, a to je stranica na kojoj se upute kako pisati glagoljska slova. Na tu ideju mi je dao ravnatelj instituta Željko Jozić, s kojim smo malo prije komunicirali, jer on je htio da napravim 3 igre, znači on je bio inicijator te ideje donekle. I onda nisam htio napraviti još jednu igru za prepoznavanje glagoljskih slova, jer ja mislim da problem s tim igrama što oni mogu naučiti djecu kako izgleda određeno slovo, ali ih ne uče kako da pišu slova. I onda, mislim, problem s time da se napravi igra za pisanje, što jednostavno ta tehnologija još nije razvijena, to prepoznavanje rukopisa, ali sam zato napravio nešto u stilu računalne bojanke ili crtaljke, ne znam kako se to zove, ali gdje imate prikazano glagoljsko slovo i onda imate kist, imate strelice koje vam prikazuju kako da ga točno napišete slovo, kako da ga pišete naliv perom. Dakle, baš vodi, dakle, kako treba. Da, jer dok se pisalo perom je bio problem da tinta se znala razlit, pa zato imaju stroge upute kako se pišu glagoljska slova. Jako interesantno zvuči. Koja je stranica ono? Odite na hrvatski.hr, imate novu rubriku na vrhu Volim glagoljicu. Tamo možete naći sve sadržaje. To je nešto najnovije zapravo. Da, danas je objavljeno. Danas je objavljeno. Još jedna ekskluziva, treća, da? Odlično. Dobro, i Kristina? Pa evo, ja bih željela... I molim te da u ovoj odjavi svoje završne riječi najaviš ono što će nas odjaviti sve zajedno, a to su učenici Ženske opće gimnazije. Evo ga, znači ja bih htjela zapravo sve slušatelje pozvati da se uključi u bilo koje aktivnosti vezane uz hrvatsku glagoljicu. Htjela bi naravno zahvaliti svojim kolegicama koje su pripremile ove djevojke koje će vam najaviti sutrašnje predavanje. Ja ih želim i imenovati, to su kolegice Martina Matijašević, Martina Mlinarić, Donata Mikić, dakle koje su izdvojile svoje vrijeme koje nemaju da bi učenice pripremile. Željela bi da se svi zaljube u glagoljicu, da ju njeguju, da budu svjesni što je i koliko znači za naš narod i za naš identitet i našu opstojnost. A sutra, dakle, u Matici Hrvatskoj od 12 sati čekamo vas raširenih ruku, otvorena srca i dođite u što većem broju. Evo jako lijepa pozivnica za kraj i evo slavimo zajedno i obilježimo na ovako pravi način zaista prvi dan hrvatske glagoljice i glagoljaštva i svakako posjetite i Facebook Radio Marije, tamo imate dijelić te grafike o čemu je govorio upravo Josip Mihaljević, tako da malo je to predočimo vizualno. Poštovani slušatelji, hvala vam na pozornosti, pratili ste Kulturni uslišnik specijal. Naši sugovornici bili su profesorica Kristina Repar iz Odjela za hrvatsko glagoljaštvo Matice Hrvatske, Josip Mihaljević, voditelj projekta digitalnog učenja glagoljice iz Instituta za hrvatski jezik i jezikoslovlje. Uključili su se i doktor znanosti Željko Jozić, ravnatelj Instituta za hrvatski jezik i jezikoslovlje i doktorica znanosti Tatjana Petrić, ravnateljica Nacionalne i sveučilišne knjižnice. Emisiju uredila i tehnički realizirala Ivka Malkoč-Bastašić. Ostanite nam i dalje uz Radio Mariju. Lijep pozdrav! Kulturni uskličnik. Poštovani slušatelji Radio Marije, hvaljen Isus i Marija, velika mi je čast što mogu najaviti sutrašnji dan hrvatske glagoljice i glagoljaštvo Matice Hrvatske koje organizira Odjel za hrvatsko glagoljaštvo Matice Hrvatske. Imat ćete priliku poslušati krasna predavanja, pored kolege Josipa Mihaljevića koji će govoriti o digitalnom učenju glagoljice i pokazati nam različite igre na temu glagoljice.
imat ćete čast poslušati predavanje o hrvatskom prvotisku, misalu po zakonu Rimskoga dvora iz 1483. godine, o čemu će nam govoriti Stjepan Rusan i Petra Rožić iz osnovne škole Frana Krste Frankopana i njihovog glagoljaškog središta Frankopan. Nakon toga, učenice Barbara Šimrak i Paula Naranđa iz ženske opće gimnazije održat će nam jedno zanimljivo predavanje. One su danas s nama, pa pustimo njih da nam kažu nešto o tome. Barbara i Paula, dobrodošle. Recite nam o čemu ćete vi to nama sutra govoriti. Dobar dan, ja sam Barbara, učenica ženske opće gimnazije i članica glagoljaške skupine naše škole, koja će vam sutra zajedno s Paulom držati predavanje o Hrvojevom misalu povodom 615. obljetnice. Također ćemo vam ispričati o inkunabulama i misalima, te vam pokušati približiti glagoljicu o kojoj će sada Paula nešto više reći. Glagoljica je prvo pismo hrvatskog jezika, a jezik je zapravo duša naroda i Hrvojevim misalom, koji je glagoljaški rukopisni misal, ističemo kako je glagoljica izuzetno bitna jer sadrži velik dio kulturnog i povijesnog blaga hrvatskog naroda. Naime, glagoljica je također bitna jer dobivši glagoljicu dobili smo i autonomnost kao narod, te smatramo da je od izuzetne važnosti da mlađe generacije shvate tu važnost i blago koje kao mali narod imamo, a koje nas zapravo čini velikima. Drage djevojke, hvala vam na krasnoj najavi. Još nam samo recite kada i gdje vas možemo poslušati. Predavanje održat će se u petak 22. veljače 2019. u maloj dvorani Matice Hrvatske s početkom u 12 sati. Dragi slušatelji, sve ste čuli, na vama je samo da dođete. Hvaljen Isus i Marija i srdečan vam pozdrav. Vi slušate Kulturni uskličnik. Radio Marije. Uvijek si mi bila pjesma što me zove, imala si krila za sve moje snove, pa i kad nam uzmu kruh sa istog stola, ljubim tvoju suzu, ljubim te do bola, za sve što si dala, što je s nama cvalo, da ti kažem hvala, bit će uvijek malo, pa i kad te spore, tvog se držim mola, ljubim tvoje bore, ljubim te do bola, uvijek si mi ista, dragulj s bezbroj boja, plemenita čista, domovina moja. I kad mraz te stisne, vrela krv nek kola, ljubim tvoje kiše, ljubim te do bola. Sretna dok te gledam, slušam tvog slavuja, branim te i ne dam, čuvam od oluja, i u vedre dane jure naša kola, ljubim tvoje rane, ljubim te do